Moda, kozmetika, trendovi, zdravlje, lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Ja sam Ecija Ojdanić i evo načina kako da uljepšate svoj svijet. Kliknite na svijetljepote.hr. I u ovoj vas emisiji nagrađuje tvrtka Lumen. Na tržištu susjedne Bosne i Hercegovine prisutna kao tvornica svijeća i veleprodaja artikala za cvjećare sa širokim asortimanom dekorativnih predmeta svih namjena, ukrašavanje izloga, hotela, restorana i poslovnih objekata te dekora za stanovanje, od prošle godine tvrtka Lumen predstavlja se i u Lijepoj našoj, u moderno uređenom prostoru na adresi Slavonska avenija 52G u Zagrebu. Današnju priču posvetili smo asortimanu na koji su u tvrtki Lumen izuzetno ponosni, svijećama. Naime, njihov je poslovni put započeo 1986. godine osnivanjem zanatske radionice za proizvodnju svijeća, a stalna težnja za usavršavanjem proizvoda i dugogodišnje iskustvo u proizvodnji danas ih kvalitetom i cijenom svijeća čini liderom na tržištu. U najrazličitijoj je ponudi veliki izbor lampiona i svijeća za svaku prigodu, krštenja, pričesti, krizme, vjenčanja, u svakodnevne konzumne svijeće, te brojne dekorativne svijeće u širokoj paleti boja i oblika. Želite li oplemeniti određenu posebnu prigodu, važno je odabrati kvalitetne svijeće, jer iz tvrtke Lumen poručuju: svijeća ima dušu. A sada nagrade. Vaš je prošlotjedni zadatak bio jednostavan. Naime, bilo je potrebno navesti koje je godine osnovana tvrtka Lumen. Točan odgovor glasi 1986. godine, a najviše sreće u mnoštvu e-mailova imala i tako osvojila poklon bon tvrtke Lumen u vrijednosti od 500 kuna Azra Imširović iz Zagreba. Čestitamo sretnoj dobitnici. Naravno, tvrtka Lumen daruje vas i danas. Odgovorite li točno na naš nagradni zadatak, uz malo sreće i vi možete osvojiti poklon bon tvrtke Lumen u vrijednosti od 500 kuna. A zadatak doista nije težak i glasi: navedite barem 3 prigode koje možemo oplemeniti i ukrasiti svijećama tvrtke Lumen. Odgovore pošaljite na e-mail info@lifestyle-tv.tv, a ime sretnog dobitnika objavit ćemo u našoj sljedećoj emisiji. Sretno!